bi se isto sjeo sa kolegom, gospodo, mi se ne slažemo s deložacijama, mi smo protiv deložacija, ja sam saborski zastupnik, molim vas da se predstavite samo kad postupate prema saborskom zastupniku. Gospodine, ja molim bilo samo bi da lijepo. mi se neko predstavi da ja znam da li ste vi stvarno iz policije ili klinci. Ja bi vam... Evo, pogledajte kako saborskom zastupniku, kako se ponašaju prema saborskom zastupniku. Evo, pogledajte. Evo, pogledajte, dame i gospodo, ovo vam je kako se odnose prema saborskom zastupniku, dame i gospodo. Evo, ovo vam je hrvatska policija, ovo vam je hrvatska stvarnost. Ovo čeka i vas danas, sutra, dame i gospodo, niste svjesni. Ja hodam svaki dan po deložacijama, niste svjesni što vas čeka, ljudi. Ovo je ta politika. Ovo je ta politika, dame i gospodo. Ovo je ta politika. Ovo vam je demokracija u Hrvatskoj. Ovako se sa suvršenicima postupa, dame i gospodo. Evo. Dajte gospodine sve vaše stvari, molim vas.